I vinogradari su iskoristili miholjsko leto da privedu kraju berbu grožđa. Uradio je to i Tomislav Varečka iz Bečeja, vinogradar koji na nekoliko jutara gaji vinske sorte grožđa, od kojih spravlja odlična vina. Rezultat ove godine nije obećavao, ali na kraju se ispostavilo da je kvalitet grožđa odličan, da je rodilo u toj meri u kojoj je to potrebno i da će ova 2021. proizvodna godina biti u znaku vina iz vinarije Vinartos iz Bečeja. A razgovor koji će uslediti otkriće svega pomalo, jer govorit će čovek koji uživa u vinu, u poslu kojim se bavi i čija reč zapravo vas tera da se skoncentrišete i oslušnete eho ove zabeleške otkosa na berbi grožđa kod vrednog domaćina. Trenutno pet jutara pod katastarski pod, pod Vinogradom. Na prolači se planira još jedno katastarsko jutro da se posadi. Šest jutara, to je neki znači tri po, četiri hektara, ako ja grobo računam. Krokan je nešto što je novo. Jer mi smo ipak prepoznatljivi i planiramo u da investiramo u razvoj te sorte. Ovdje je prepoznatljivo po toj sorti. I naravno tu ćemo raditi neke radikalne metode u smislu nešto drugačije u odnosu na što se radilo u prošlosti da bi tu sortu prilagodili nama ili amortizovali njene da kažem njege, njene specifičnosti da ne kažem mane i da izvučemo maksimum iz te sorte mislimo da smo na pragu toga da mislimo da znamo kako treba da je gajimo promijenila se klima promijenilo se sve tople jeseni to mnogo du, duže blaže zime i ta sorta ja mislim da može da ima sada bolju perspektivu bolju budućnost nego što je imala pre 20 30 godina a ono što mogu da kažem, kako je krenulo proleće, hladno, nejednako cvetanje, produženo cvetanje, uplašili smo se, ali sada u finalu možemo da kažemo da će ova godina biti kod nas, za nas, za pamćenje, u pozitivnom smislu. Završili smo bele sorte, tamjanika, šardone, rajinski rizling, nešto malo krokana, čisto u, da mi nešto naučimo, koliko smo imali. Sljedeće godine nam dolazi prvi pravi rod krokana, pa će, to će biti u eksperimentalne I ostalo su nam crne sorte, znači u pitanju je Cabernet, Merlot, nešto Maršalana, koje očekujemo za u narednih deset dana. Šećeri dobri, kvalitet dobar, bez bolesti, suša godina. Uplašili smo se malo suše, ali vinova loza je pokazala da, da ona može i čak smo dobili više soka, veći radman nego u nekoj vlažnijoj godini ove godine. A ono što je najvažnije, ova naša medena duž, ova naša medenjača, ove dve reke Stara tisa i nova tisa nam i ove godine dali ono šećer jednu stranu mi to je, ukus druge, ali mi ovdje dobijemo onaj miris. Dobili smo i ove godine onaj miris što ova, ova pesak, ova aluvim, ova žuta zemlja i ovo među je dvije reke nam da to je nama najvažnije taj miris pored tela pored ovog je specifičan i ovaj najvažniji nama. E, mi se trudimo da ovdje e, tačno odredimo rod u startu po sorti i tačno idemo namenu tog roda. Naravno, za tamjaniku, belu, za roze koje radimo od frankovke, za crvenom, znači tipu tipa cabernet merlo, tačno biramo, tačno redove namjenjujemo koji će ići za koje vino i tako radimo i rezidbu. Tako kao što kažemo formiramo i nivo prinosa da imamo šećere, da imamo kiseline i naravno da izvučemo taj naš miris. Prinosi su prosječni to mi ni ne idemo na prinos, mi idemo na kvalitet, ali da kažemo kilogram i po do dva maksimum po čokotu je dovoljno da nama da to, mi ne, nismo teren gdje ćemo dati teška uh, vina, puna, uh, što kažemo ono, mi smo ipak mirisna, lepršavija, lakša vina, ipak mi imamo tešku hranu, ovdje ipak bačka, jedemo težu hranu, sve treba nam nešto lakše. I to je ono što smo dobili i ove godine, uh, vidjeli ste u vinari, gužva je, u toku je prerada, noćima se radimo, radnici ovdje, ruke su nam i dalje obojene, još nismo stigli, ali tek će biti na crvenim sortama. Ali možemo da kažemo za sada u ovom delu sezone da je obećava. Vidit ćemo u finalu kad skinemo, kad vina dođu, što kaže, završe fermentaciju, malo odmore, to kažemo, prenoće do posle nove godine, onda ćemo moći da kažemo stvar. E, što je meni draga osoba rekla, kad sam ja rekao, to je, to, je, to je ljubav, ona kaže, Tomo, ne znam da li je ljubav ili ludost, ali idemo u to. Ovaj, ima ako se radi. Znači, kad se radi, mora da se radi. Nema, mora da se prati. Vinograd, mi zato idemo naše grožje. Tu kontrolišemo svaku fazu, svaki segment, znamo kakvo je grožje. Poslije u, u vinariji, tehnolog Biljana Paunovija s nama, non stop radimo zajedno, Tražimo rješenje za svaki problem. Tamjanika ove godine imali smo nejednako cvetanje. Karakteristika s, e, hladnog, jeseni, e, hladnog proleća. Onda smo uradili probirnu berbu. Prvo smo obrali, prvo što je bilo zrelo, posle drugo, Ispostavilo se da je naš timski odluka pokazala se da je pravo rješenje. Ali nema godine da se može da Svaku godinu moramo sam, posebno da nosimo odluku i da pokušamo da izvučemo maksimum. Ali nas četvero petoro koji radi zajedno, koji smo uključeni u ovu proizvodnju, koji donosimo zajedničku odluku, znači mo, to kolektivno znanje može da vam pomogne. Sve u svemu ova godina vinogradarska. Ja mislim da će biti odlično. Ali doći ćete Februar, Mart, da probamo ovo u, ne u tom, nego u to tečnom obliku, izbistrenom, onako providno da zajedno sednemo, da probamo, da degustiramo neke specijalitet i tad ćemo moći da je ocijenimo, ali za sada ja sam zadovoljan. Odranije smo znali da je Vinarija Vinartos u ovom kraju jedna od najpoznatijih i da u ovom podrumu Vinarije ljudi uživaju u gutljaju vina. A mi smo se dogovorili da kad krene novo vino, dođemo da ga probamo, da damo svoj sud. Nije trebalo nama dva puta to reći, jer mi smo kao vinske mušice. I eto nas u podrumu Vinarije Vinartos i bez pozivnice. Živeli i na zdravlje!